Evo recite samo par rečenica o tome o čemu ste razgovarali, Palači. Evo, razgovarali smo o multikulturalnosti, prije svega u Istri i u Puli. Na kraju krajeva to je i glavni razlog mog dolaska, otvaranje centra. Mislim da je Istra zaista uzor i primjer svima kako se može živjeti zajedno u punoj toleranciji i razumijevanju. Naravno, dotakli smo i ove tekuće teme, pripreme sezone koje idu dobro, gospodarske teme, jednom riječu, bilo mi je drago čuti da evo ovdje u Istri rade kao i do sada dobro i kvalitetno. Nevezano pitanje. Od 1. siječnja 2015. vlada uvodi porez na štednju, odnosno na kamate. Vaš komentar. Pa to je bilo za očekivati. Znamo kako izgleda europski sustav. Dobro je kad se mora uvesti takav jedan porez da se uvodi prije, odnosno da je svima jasno, da su pravila igre jasna. Kada se uvodi, dobro je da se uvede tako da ljudi znaju što ih čeka. Što ćete vi sa svojom štednjom? Samo još jedno pitanje mora, znam koji će biti odgovor, moram pitati zapravo kako komentirate slučaj s ministrom Jovanovićem i pogodovanje riječkom? Pa ne vidim nikakav slučaj, naime vidio sam jedan neki tekst, ali zaista imam premalo informacije da bi ništa. Hvala. Molim vas još jedno pitanje, kako komentirate izjavu Milanovića da nikad ne bi bio predsjednik? Jer onda ne bi morao... Evo, rekao sam se o tome, ja mislim da je riječ o možda... ali ja to nisam doživio kao neki komentator i u smislu nekog opet sukoba, napada i to ja znam, vi mediji volite se tude i zgodno dižu tiražu, nema. Dakle, ja sam već rekao, pobornik sam etike u kojoj zaista svatko mora govoriti. Možemo ću gradonačelnika. Evo, prije svega ja se želim u ime građana grada Pule svoje osobno ime zahvaliti našem iskrenom prijatelju, prijatelju Pule Istre, predsjedniku Ivi Josipoviću, što je danas došao u Pulu i što će svjedočiti otvaranju Srpskog kulturnog centra. Drago mi je što smo mogli govoriti upravo o multietičnosti, nešto čime je grad Pula ponosa, nešto što je utkan u naš život i uvijek se radujemo o dolasku predsjednika jer on do sada dokazuje da je doista prijatelj kako našega grada, tako i naše regije, a što su i građani Istre i na zadnjim predsjedničkim izborima itekako pokazali. Hvala. Župane? Pa ja bih se htio stvarno zahvaliti predsjedniku u kome imamo partnera. Imamo partnera upravo u onim temama u kojima je on pričao, ali i u svim drugim temama gdje na jedan sličan način promišljamo budućnost Istre, budućnost Hrvatske. Mi ćemo sigurno biti u kontaktu kao i do sada vezano za mnoge inicijative, odnosno aktivnosti o kojima je i predsjednik pričao, a ako ne prije, ja sam siguran da ćemo opet ovako zajedno biti na danu Istarske županije 25.9. Hvala. Predsjednica umirovljenika. Predsjednik Matice umirovljenika. Predsjednik udruga Živrići Boris Opala. Tako mi je. Uskoro umirovljenica. Evo se, ono pa smo skupili. Kako da umirovljenica najbrojni podatak? Sigurno da da. Neka proslava. Mi vas ponovno pozivamo na naš festival, vjerujem da ćete